Vijest da će kapaciteti u vrtiću Nataša 2 u banjalučkom naselju Borik biti prošireni najviše je obradovala roditelje. Ovo je, kažu, problem sa kojim se godinama suočavaju. Jako mi je drago što je prepoznato od strane gradonačelnika i gradske uprave problem nedostatka mjesta za vrtiće i za upis djece. U ovoj predškolskoj ustanovi bit će obezbjeđeno oko 100 novih mjesta. Od velikog je to značaja za jedno od najvećih banjalučkih naselja, kažu u Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje. Nadamo se da će ovih otprilike stotinu novih mjesta koliko ćemo imati u ove tri vaspitno obrazovne grupe u vrtiću Nataša uspjeti da ugase, bar prigase požar koji imamo ovdje trenutno sa brojem djece prijavljenih na konkursu. Kao što znate i sam konkurs je u toku, za prva tri dana imali smo rekordan broj prijava, neće biti dovoljno mjesta, ali sigurno da je ovo ispravan put kojim smo krenuli da radimo objekte koji su u vlasništvu grada, gdje grad određuje cijenu i da nema tog nekog prostora da roditelji strepe da li će ovaj mjesec cijena biti povećana za 50 ili za 100 konvertibilnih maraka. Ja bih iskoristio ovu priliku i da se zahvalim i gradonačelniku i skupštini i svima onima koji su na bilo koji način dali svoj doprinos i daju svoj doprinos da se napravi i ovaj vrtić i da krenemo u izgradnju novih vrtića i otvaranje novih vrtića na teritoriji grada Banja Luke kako bi riješili ovaj stvarno alarmantan problem. Ja svaki dan i razgovaram sa roditeljima i stvarno je muka kod tih ljudi i velika, pa mogu reći i slobodno patnja kada moraju da odvoje jednu ratu stambenog kredita da bi svojih dvoje djece smjestili u neki od privatnih vrtića. Ponavljam još jednom, ovo je ispravan put kojim smo krenuli. Vrtić Nataša će značajno olakšati poziciju roditelja u Boriku i nadam se da ćemo i ostalim teritorijama grada nastaviti sa istom praksom. Radove na dogradnji vrtića obišao je i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Istakao je da će grad na Vrbasu dobiti oko 400 novih mjesta u vrtićima. Kada govorimo o vrtiću Paprikovcu, novi vrtić na Paprikovcu bit će završen krajem septembra. I preko 150 novih mjesta bit će u vrtiću na Paprikovcu, preko 150. I po prvi put vrtić u Karanovcu, Novoselija, gdje nam je plan u perspektivi vrtić Piskavica, dakle idemo da gradimo i vrtiće ka prigradskim i seoskim mjesnim zajednicama. To je jedan novitet koji do sad nije bio, kao takav. Dakle, vrtić u Novoseliji bit će oko 50 i više djece. Kada sve to saberete, direktor je malo u pozitivnom smislu skroman i to je lijepa osobina. Pa kažemo, evo, koliko se rekli u ovom trenutku da će biti mjesta u ovoj prvi mah za upis? 400? 410. Evo, preko 400 mjesta, ali kada dodate ovih novi 400 koje planiramo u septembru da osposobimo i više od toga, dakle, preko 800 novih mjesta. Ja ću još jednom da apostrofiram ovo što je direktor lijepo objasnio, ali jedan akcenat. Dakle, u prvi mah preko 400 djece za prvi upis. Oni koji su ispod crte, znači još novi 400, moći će da se upiše. Stanivuković je podsjetio da je u vrijeme njegovog mandata izgrađeno nekoliko predškolskih ustanova, te da će to biti prioritet i u budućem radu. Obećao je povećanje subvencija za boravak djece u privatnim vrtićima na 200 maraka.